Ovdje već dva dana je prisutno više od 200 vojnika, konkretno danas je ovdje 270 vojnika, s tim da imamo u pripravnosti 500, odnosno raspoloživo je za Vukovarsko-srijemsku županiju i ovo je trenutak kada obilazimo zajedno sa županom, sa županijskim stožerom, načelnike, gradonačelnike, da vidimo gdje još vojska može dati svoj doprinos kako bi se situacija normalizirala, ali isto tako kako bi osigurali potrebnim službama da mogu djelovati kao što u ovom slučaju Hrvatska elektroprivreda, odnosno da poprave infrastrukturu kako bi mještani dobili što prije struju.